je uopće izbjegut. Šta, počelo? Počelo, 2 godine usiljavanje. Najmanje. Nakon 2 godine imaš istjeriti. Zašto? Dok se ne mogu vratiti u svoju kuću. Ima izbora ništa. Šta za tvoje kuće su mu? Je, ja se moram vratiti. Hoću, moram vratiti, bolje. Oni radi što radi, oni još dovu stariju. Pa moram se ja vratiti, ne mogu se. Nema drugi. Toliko. Gdje igra se? Preko, ovo rasadi što se bude se bio. Kolego, što ovo pio? Gdje se ovdje igra se? Gdje igra se? Pa kvjeta! Uvijez! Kvjeta! Gdje se krije? Gdje? Gdje na kvijete? Gdje? Gdje rec? Gdje rec? Samire? Gdje zove Samire? Hajde cvam! Gdje? Gdje zove? Zove te Bela?